Ovogodišnja turistička sezona je jednostavno odlična. Takvu prognozu prije glavne sezone dalo je i Turističko poslovno vijeće pri HGK, koje kao krovno tijelo okuplja sva komorska udruženja turističkog sektora, kao i vanjske udruge u turizmu. Statistički podaci o ovogodišnjoj turističkoj sezoni sve su bolji, a ozračje te sezone i dalje vlada diljem mnogih turističkih destinacija na moru i na kontinentu. Statistički trend ulazaka stranaca u Hrvatskoj kojeg prati MUP bolji je nego ranijih godina, a određeni segmenti turizma i određena odredišta iskazuju iznimno veliki rast turističkih rezultata. Ja bih istaknula primjerice Splitsko-dalmatinsku županiju sa 30% rasta što dolazaka što noćenja, ali jednako tako i segment visoke kategorije, dakle luksuza i visoko kvalitetnih objekata, primjerice smještena infrastruktura kad govorimo o hotelima ili o visoko kvalitetnim kućama za odmor također bilježi visoke stope rasta. Evo, tako da možemo zaokružiti, jednostavno ova sezona je jako dobra i očekujemo da tako ostane i ovaj 9. mjesec. No nije sve zlato što sija u domaćem turizmu, pa je tako primjetna velika polariziranost između putničkih agencija. I putničke agencije bilježe rast u broju, što dovoljno govori o interesu poduzetnika da se bave tom djelatnosti. Tako trenutno u Hrvatskoj posluje oko 2500 putničkih agencija i organizatora putovanja, s time da ih je u Splitsko-dalmatinskoj, Dubrovačko-neretvanskoj županiji te gradu Zagrebu oko 500-tinjak. Ono što je karakteristično za poslovanje ovih turističkih agencija je ta vrlo velika razlika u profitabilnosti. Ono što je opet s druge strane s njima svima zajedničko jeste posebni postupak oporezivanja kojeg je nametnula država Hrvatska po određenom modelu koji je različit nego mnogim drugim nama konkurentnim zemljama Europske unije. Dakle, Europska direktiva nalaže određene smjernice, ali ne propisuje točan model. I tu je Hrvatska, nažalost, odnosno hrvatske agencije zaostaju i manje su konkurentne. Dakle, one su konkurentne manje u odnosu na svoje konkurente u Europi, ali isto tako i u odnosu na druge turističke subjekte u zemlji. Bilo kako bilo, iza nas je izgleda još jedna rekordna turistička sezona. A kakva će biti sljedeća, vidjet ćemo već početkom studenoga, kada s turističkog sajma u Londonu stižu prve najave o rezervacijama za turističku 2017.